Danas je Bihać stao. U tišini, dostojanstvu i dubokoj boli ispraćen je mladi Adem Jušić. Klanjana je dženaza mladiću čija je prerana smrt ostavila prazninu koju je nemoguće ispuniti, a tugu koju je teško pretočiti u riječi. Bio je mlad. Imao je samo 22 godine. Godine u kojima se sanja, planira, gradi budućnost. Umjesto toga njegov put je tragično prekinut. Adem je preminuo 2. januara 2026. godine nakon teške saobraćajne nesreće. Vijest o njegovoj smrti potresla je ne samo njegovu porodicu, već i prijatelje, školske kolege, komšije i cijeli grad. Danas su svi oni stajali zajedno, u velikom lugu, ispred kuće žalosti, a zatim na mezarju Hendavci, da ga isprate na njegov posljednji put. Posebno bolne bile su riječi koje su ostale iza njega. Poruke prijatelja koje su govorile o dobroti, mladosti i životu koji nije smio ovako da se završi. Govorile su i o nepravdi, o sistemu koji često zakasni, o pomoći koja ne dođe na vrijeme, o mladom čovjeku koji je vjerovao da će biti dobro, koji je uvjeravao druge da je dobro, a onda tiho otišao. Adem nije kriv za svoju smrt, poručili su njegovi prijatelji. Te riječi odzvanjale su jače od bilo kakvog plača, jer nekada je najveći bol upravo spoznaja da je neko mogao biti spašen, da je neko mogao živjeti, da se nije smjelo završiti ovako. Dženaza je bila teška, ali dostojanstvena. Lica majke, sestre, porodice i prijatelja nosila su bol koji se ne može opisati. Majka Anisa, sestra Amina i svi koji su ga voljeli danas su pokazali snagu koju samo oni koji su suočeni s najvećim gubitkom mogu imati. Snagu da stoje, da mole, da se nadaju Božjoj milosti za svoje dijete. Od Adema se oprostio i kolektiv mašinsko-saobraćajne mješovite srednje škole u Bihaću, čiji je bio bivši učenik. Njihove riječi bile su kratke, ali pune poštovanja i tuge. Jer kada škola ispraća svog učenika, to nije samo oproštaj, to je podsjetnik da je neko ko je trebao živjeti, učiti i rasti, prerano otišao. Ova tragedija nije samo porodična, ona je društvena. Ona nas sve obavezuje da stanemo i razmislimo, da se zapitamo koliko još mladih života mora biti izgubljeno da bismo shvatili koliko je svaki od njih dragocjen. Da li smo kao društvo učinili dovoljno? Da li smo reagovali na vrijeme? Da li smo slušali? Ademova smrt ne smije biti samo još jedna vijest, ne smije biti samo još jedno ime u nizu. Njegovo ime mora ostati opomena. Podsjetnik da su iza svake statistike ljudi, porodice, snovi i nečiji cijeli svijet. Porodice i prijatelji su poručili da borba za istinu ne prestaje njegovim ukopom, da se pravda ne ostavlja u zemlji. To je poruka koja nadilazi ovaj gubitak. Poruka svima nama da ne okrećemo glavu, da ne čutimo i da ne pristajemo na nepravdu. Neka Allah milostivi podari Ademu Jušiću vječni rahmet i najljepše mjesto u dženetu. Neka njegovoj porodici podari snagu, sabur i mir u srcima. A nama svima neka ova tragedija bude poziv da čuvamo jedni druge, da budemo odgovorniji, humaniji i glasniji kada je istina u pitanju, jer život je amanet i niko nema pravo da ga olako izgubi ili da ga ignoriše.